Veliki dan u Centru za rehabilitaciju Fortica. 53 korisnika centra konačno je dobilo uređenu i u potpunosti prilagođenu plažu. Čas da plažu i službeno proglasi otvorenom dobio je vidno uzbuđeni Dario. Volim se kupati kad je lijepo vrijeme i kad je jako lijepo vrijeme. A kad malo more hladno, ne mogu se kupati. I svi smo sretni, ne budete to kako bolje i druge godine doćete opet, ne dođu Slovenci i svi budu dobri. Osim korisnika, nova plaža razveselila je roditelje, ali i djelatnike Fortice. Do sada smo sve naše korisnike, više manje fizički, dakle smo se naradili oko njih, u more, iz mora. Ovo je sad sasvim jedna druga priča i mislim da ćemo znatno sa ovim više povećati kapacitet djece i kupanje i da će biti i ne samo njima nego i svim drugim ljudima koji žive u okolici. Ja mislim da je ovo jedno poboljšanje kvalitete za štićenike, za nas roditelje koji dođemo u pomoć, dođemo na kupanje i mislim da smo svi zadovoljni još kad se opremi do kraja kupalište, mislim da ćemo biti svi zadovoljni i da će ovo biti, kažem, još jedan veliki uspjeh naše Fortice. Uređena plaža, nastavak i ulaganje u objekt, što se još od 1993. nalazi pod upravljanjem Primorsko-goranske županije. Realizirali smo pola milijuna kuna vrijedan projekt, kao što inače brinemo o ovoj ustanovi, u sve peripetije jer ovo je u naravi državna skrb, ali eto, ostali je nama na teret i ovu vrstu populacije jednostavno morate brinuti. Nastavak slijedi sljedeće godine kad ćemo još urediti plažu sa popratnim elementima i uredit ćemo prostor u kojem inače borave naši prijatelji iz Slovenije s kojima radimo određene projekte. Tako da se ovu drugu fazu uključuje u financiranje Rotary klub Rijeka sa Rotary klubovima iz Slovenije. Od 2003. županija je u održavanje i poboljšanje kvalitete smještaja uložila 4.600.000 kuna, dok na godišnjoj razini u radu ustanove sudjeluje sa milijun kuna.